Vrbovsko je postalo bogatije za novu kulturnu oazu. Otvorene su nove prostorije Gradske knjižnice Ivana Gorana Kovačića, smještene u preuređenom prostoru bivšeg restorana Lovački dom. Projekt započet 2022. godine, unatoč brojnim izazovima, uspješno je završen i danas nudi moderan prostor za sve ljubitelje knjige i znanja. Dragi gledatelji, lijepi pozdrav! Vi gledate novu epizodu televizije Vrbovsko. Svečanim otvorenjem nove zgrade knjižnice, grad je dobio mjesto susreta, učenja i inspiracije za sve generacije. Gospodine gradonačelniče, koliko je ovaj projekt značajan za Vrbovsko? Značajan je, a to vidite i prema našim gostima. Danas je svečano otvaranje ove nove gradske knjižnice u gradu Vrbovskom. Ona je jako značajna, to je višegeneracijski projekat i ovo je prvi puta da knjižnica ima svoju zgradu. Dakle, mi smo se godinama borili da osiguramo te prostore knjižnici koji su morali biti po standardima. Danas knjižnica ima i puno više od toga. Dakle, niz prostora, od suvenirnice do prostora za okrjepu, znači kava, kolač, do prostora za mlade, do informatički opremljenih prostora, ali isto tako do jedne multifunkcionalne dvorane koja može služiti za razna događanja. Kolika je bila ukupna vrijednost investicije i kako je tekla njena realizacija? Vrijednost investicije je 1.800.000 eura, realizacija je tekla kroz 4 faze, dakle vrlo zahtjevno, obzirom da smo 4 puta morali provoditi postupke javne nabave, 4 puta potpisivati ugovore, dougovarati radove, produžavati rokove. Dakle, iznimno zahtjevno i tu smo dobili financijsku pomoć Ministarstva regionalnog razvoja 145.000 eura, Primorsko-goranske županije iz Fonda za Gorski kotar 450.000 eura, Ministarstva kulture i medija 450.000 i grad Vrbovsko 755.000 eura. Upravo moram reći da radimo tijekom više godina zbog toga što nemamo financijski kapacitete u našem proračunu da bi to mogli odraditi odjednom. I to je vrlo zahtjevno i administrativno 4 puta zahtjevnije nego da smo proveli jedan postupak nabave i potpisali jedan ugovor sa izvođačem radova. Nakon što je grad osigurao temelje za realizaciju projekta, knjižnica ima zadatak ispuniti novi prostor sadržajem i životom. Ravnateljice, što će ovaj prostor pružiti građanima, a da to nisu imali u starom prostoru knjižnice? Puno toga. Prostor u kojem smo do sada bili smješteni bio je neadekvatan, pogotovo zadnjih nekoliko godina, s obzirom da je fond rastao i razvijao se. Imali smo mjesta samo za knjige, a jako puno aktivnosti koje radimo sa djecom, radionica kreativnih, sa odraslima, gostovanja književnika, tribine, predavanja. Znači, to ništa nismo mogli održavati u postojećem prostoru, nego se koristio izložbeni prostor, dom kulture, kuća Mance i ostale prostori u sklopu grada Vrbovskog. Tako da ćemo ovdje imati sve na istom mjestu, pod istim krovom, što će jako puno doprinijeti, nadam se, i posjećenosti. Veselite li se onome što slijedi i koje su konkretne aktivnosti već planirane u novom prostoru? Jako se veselim, mislim, to je baš ostvarenje snova. Ova knjižnica i cijeli njeni sadržaj je sve nešto što mislim da svaki knjižničar bi poželio imati. A evo, prva aktivnost koju mogu najaviti 23.4. je Noć knjige, Dan autorskih prava i gostuje nam Enes Kišević. Tako da će to biti jedno jako lijepo književno događanje. Prvo, a naravno nastavit ćemo sa svom kulturnom javnom djelatnošću koju smo do sada radili. Jako je puno gostovanja, jako je puno radionica, jako je puno kreative i svega ostalog što knjižnica treba biti. Tek otvorena nova knjižnica u Vrbovskom ima sve preduvjete da postane središnje mjesto kulturnog i društvenog života grada. Sa suvremenim prostorom, bogatim sadržajem i stručnim timom, pred njom je prilika da stvori zajednicu koja čita, uči, istražuje i raste zajedno.